kako će se riješiti ova situacija vezana za Odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina? Čuli smo Domovinski pokret ustraju da ne žele gospodina Pupovca na čelu tog odbora iz kvote vladajućih. Što vi vidite kao moguće rješenje? Pa nismo o tome razgovarali ovih zadnjih dana, s obzirom da je u tijeku kampanja za europske izbore i očekujem nakon završetka kampanje i provođenja izbora, početka rada sjednice Hrvatskog sabora, da ćemo pronaći odgovarajuće rješenje. Dobro, kako vi vidite moguće rješenje, je to možda prebacivanje u oporbenu kvotu ili... Vidio sam te špekulacije, o tome nismo razgovarali, ali bit će važno, s obzirom da je dosta zahtjevno i da su suprotstavljeni stavovi, pronaći kreativna rješenja. Vjerujem da će ona biti nađena. Može li ovo ugroziti vladajuću koaliciju? Ne može. Kaže, čak i Milorad Pupovac neki našalje poruku da je ovo crvena linija. Rekao sam već, ali ponovit ću, zbog jednog parlamentarnog odbora ne padaju vlade. Dakle, tražit ćemo rješenja koja će biti prihvatljiva i za koalicijske partnere i za zastupnike nacionalnih manjina. Kroz razgovor, kroz pregovore imamo suprotstavljena stajališta oko nekih pitanja, to smo i očekivali, jer je koalicija heterogena u određenom dijelu i treba razgovarati, treba pronaći rješenja koja će čuvati dostojanstvo zastupnika, a isto tako voditi računa o političkoj volji i političkim stavovima klubova zastupnika. Jeste razgovarali s oporbom u prebacivanju? Možete, gospodine Jandrokoviću, mi vi dati vi osobno jedan primjer tog kreativnog rješenja, meni ne pada ništa. Neću to reći vama jer bi onda to počelo biti dio javne rasprave. Imam neke ideje, neke predloge koje ću iznijeti tamo gdje to treba. Ali dajte nam još malo vremena, nije panika. Znači, sada tiha diplomacija. Pa dobro, ništa nažalost ne može ostati potpuno tiho jer sve vrlo brzo iziđe u medije. Pa možda i dobro tako da znate kakve stavove zastupa. No, treba strpljenja, svjesni smo različitosti u vladajućoj koaliciji i zato je važno razgovarati. Ja vjerujem da to pitanje nije takvih dimenzija da ne bi mogli pronaći rješenje.